32. zadatak. U krug istosmjerne struje napona 120 V uključena su tri jednaka otpornika, otpornik A, otpornik B i otpornik C, kao što je prikazano na crtežu. Odredite napon na krajevima svakog otpornika. Ovaj ćemo zadatak rješavati postepeno. Prvo ćemo primijetiti da su nam otpornici A i B u paraleli. Što to znači? To znači da njih možemo zamijeniti uz pomoć jednog otpornika koji će biti jednak paralelnom spoju ova dva otpornika. Dakle, to će izgledati ovako. Prvi otpornik će nam sada predstavljati R, nazvat ćemo ga AB, a drugi će nam označavati RC koji nismo mijenjali. Sada imamo seriju dva otpornika u kojemu je jedan RAB, a drugi je RC. Koliki je iznos ovog otpora RAB? Formula kojom rješavamo paralelni spoj otpornika nam je 1 kroz R paralelno, što je u ovom našem slučaju RAB, je jednako 1 kroz R1, što je nama RA, ali pošto su nam RA jednako RB jednako RC, što nam je zadano u zadatku, možemo to pisati samo R. Dakle, 1 kroz R plus drugi je također R, pa možemo napisati da je to 1 kroz R i dobit ćemo zapravo formulu da je RAB jednako R1 puta R2, dakle R puta R kroz R1 plus R2, 2R. Pokratimo R sa ovim gore R i dobit ćemo da je to zapravo ono što znamo, a to je da kad dva otpornika stavimo u paralelu, njihov otpor ukupni će se prepoloviti ako su oni jednaki, tako da će RAB zapravo biti R pola. Dobro, naš izvor napona je 120 V i to je nešto što nam se ne mijenja i mi znamo da ukupni napon izvora mora biti jednak zbroju napona u seriji. Dakle, ovaj napon ćemo označiti UAB, a ovaj napon ćemo označiti UC. I ono što znamo u seriji je da mora vrijediti da je U ukupno, koji ćemo označiti U ukupno, iznosi 120 V, mora biti jednak zbroju UAB plus UC. Kako ćemo sada doći do toga koliko je pojedini od tih naboja? Znamo da je jedna stvar jednaka kroz oba ova otpornika, a to je struja koja teče ovim krugom. Znači, struja koja je potekla kada imamo ovakav strujni krug jednaka je na ovom elementu RAB i na elementu RC. Koliko iznosi struja kroz RAB? Struja kroz RAB možemo ju nazvati IAB, će biti jednaka UAB kroz R. To znamo po ovom zakonu. RAB naravno, a RAB nam je zapravo R pola. To mora biti jednako struji kroz RC, a to nam je UC kroz otpor RC, što nam je samo R. Sada možemo gledati samo ovaj dio jednadžbe, dakle gledat ćemo samo ovu desnu stranu i možemo vidjeti da ćemo pokratiti R i R i dobit ćemo odnos tih dvaju napona. Dakle, dvojka će ići gore pa ćemo dobiti da je 2 UAB jednako UC. Sada s tim možemo ići u ukupnu jednadžbu za naše napone, pa ćemo reći da je U ukupno jednako UAB i plus UC koji je zapravo 2 UAB. Tako da imamo 3 UAB koji su jednaki u konačnici 120 V. Koliko je onda jedan naš UAB, odnosno napon u paraleli, će nam biti 120 podijeljeno sa 3, odnosno 40 V. Dakle, ovo nam je napon paralele UAB. Što nam vrijedi onda za napon UC? Napon UC nam je dvostruko veći, pa možemo reći da je UC jednako 2 puta 40, 80 V. I dobili smo ono što smo htjeli dobiti, a to je da je zbroj napona na RAB i RC jednak 120 V. Sada nam još ostaje vratiti se u paralelu, jer mi moramo odrediti koliko je tu UA i koliko je UB. Znamo šta nam karakterizira paralelu. Kada se vratimo na ovu ovdje skicu prvu, mi znamo da će napon na ovom otporniku UA i na otporniku UB biti jednak, jer je napon na otpornicima u paraleli jednak, a koliki je taj napon? Pa upravo ovih 40 V. Dakle, UA će biti jednako UB, što je jednako UAB i taj napon iznosi 40 V. I ovime smo odredili napon na svakom otporniku koji imamo u početnom strujnom krugu i riješili ovaj zadatak.